Dobro večer, poštovani gledatelji. Na početku dnevnika pregled najvažnijih vijesti dana. Predsjednik Tuđman otvorio hrvatsko veleposlanstvo u Kamberi. Predsjednik Tuđman svečano je pred više od 2500 okupljenih Hrvata iz čitave Australije u glavnom australskom gradu Kamberi otvorio zgradu veleposlanstva Republike Hrvatske. Svojim dobrovoljnim radom i novčanim prilozima tu su zgradu izgradili brojni hrvatski iseljenici u Australiji. Predsjednik Tuđman sa suprugom posjetio je jutros po lokalnom vremenu australski ratni memorijal. Položio je vijenac na nacionalni spomenik Australcima koji su poginuli u Prvom i Drugom svjetskom ratu te u svim ostalim ratnim sukobima od Novog Zelanda 1860. do Kine, Koreje, Vijetnama i Perzijskog zaljeva. Državno izaslanstvo prošlo je kraj vječnog plamena kroz dvoranu sjećanja do groba neznanom australskom vojniku koji simbolizira sve poginule Australce, među kojima je bilo i Hrvata. Poslije minute šutnje izaslanstvo, razgledajući muzejske prostore, prisjetilo se Hrvata Toma Starčevića, heroja Australije, koji je dao svoj život na Borneu 1945. godine i koji je među 96 Australaca bio odlikovan najvišim kraljevskim, australskim i novozelandskim odličjem Viktorijinim. Početkom dana pred novom zgradom hrvatskog veleposlanstva u Kamberi počinju se okupljati Hrvati iz različitih krajeva Australije. Burno su pozdravili predsjednikov dolazak. Zgradu veleposlanstva Hrvatskoj su poklonili australski i novozelandski Hrvati. Ideja se rodila 1992. godine u Sidneju u središnjici HDZ-a, a u srpnju iste godine osnovan je odbor za izgradnju veleposlanstva. Predsjednik Ivica Šoštarko ponosno je predsjedniku predstavio odbor i pokazao veleposlanstvo i rezidenciju. Projekt arhitekta Antonija Mikulića posljednjih je 6 mjeseci na njemu dnevno radilo više od 100 ljudi. Neki su putovali po 700 km da daju svoj prilog. Samo ovo zemljište mi vjerujemo da vredi preko $2 milijuna. A kad bi uzeli sve u obzir sa zgradama i vanjskim radovima, onda je to sigurno vrijednost preko $5 milijuna. Predsjednik je razgledao velebno zdanje i zahvalio članovima odbora. Mili Vidoviću, šefu radilišta Juri Praljku, rizničaru Šimi Gulanu, Andriji Glavini, Mirku Škrnjugu, doktoru Mladenu Petraviću, Mirku Babiću, Peri Milinu, Josi Tokiću, Mati Jukiću, Toniju Pratežini, Stipi Ujduru, Ivanu Domazetu i Faustu Šešelji. Došao je trenutak otvorenja veleposlanstva.
2000 ljudi se okupilo ispred zgrade čekajući po velikoj hladnoći da im se obrati predsjednik Tuđman. U ime Hrvatskog državnog izaslanstva zahvaljujem vam na ovom najsrdačnijem dočeku i čestitam vam otvaranje Hrvatskog veleposlanstva, veleposlanstva slobodne i nezavisne, suverene i međunarodno priznate države Hrvatske. Izgradnja ovog velebnog veleposlanstva dokaz je i znak preporoda hrvatskog naroda, uskrsnuća slobodne Hrvatske, uskrsnuća one Hrvatske samostalne države kakvu smo imali od 7. do 12. stoljeća, a kakva je bila kasnije potisnuta u životu hrvatskog naroda sa drugim državnim zajednicama kakva je bila Habsburška monarhija i bivša Jugoslavija. Izašli smo iz povijesti sačuvavši svoju nacionalnu državnu samobitnost, ali i uspostavili pred 5 godina svoju samostalnu i nezavisnu Hrvatsku državu, pokazavši pred svijetom da hrvatski narod jest jedan od najstarijih europskih naroda, da je sačuvao svoju nacionalnu svijest i da je uspostavio svoju demokratsku državu na ponos i čast svih onih naraštaja koji su živjeli i umirali zato da bismo jednom došli do svoje samostalne i nezavisne države. Vi ste, australski Hrvati, dali velik prilog održanju nacionalne svijesti hrvatskog naroda, borbi hrvatskog naroda za svoju slobodu. Vi ste dali velik prilog uspostavi samostalne Hrvatske i obrani Hrvatske od jugokomunističke i srpske agresije. Ova velebna zgrada Hrvatskog državnog veleposlanstva izrasla je iz dubine vaših duša, hrvatskih duša, koje evo i na taj način ovdje svojim radom, svojim umom ostvarila kutak
slobodne i nezavisne Hrvatske ovdje u dalekoj Australiji. Vi ste to svojim umom, svojim radom dokazali kako je evo Hrvatska se svrstala u red svjetskih slobodnih država. Postala ne samo članica Svjetske organizacije Ujedinjenih naroda, nego i od međunarodnih čimbenika priznata država na jugoistoku Europe. Vi ste izgradili zgradu veleposlanstva koje mi kažu da i nema velebnije i ljepše evo u glavnom gradu Australije ovdje u Kamberi. Svaka vam čast! Odboru koji je stajao na čelu ove izgradnje i svima vama Hrvatima u Australiji koji se na ovaj ili onaj način doprinijeli izgradnje veleposlanstva, izražavam zahvalnost kao državni poglavar Hrvatske i u ime čitave domovine. Neka vam je na čast ovo djelo koje će isto tako pobuditi pozornost ne samo svih veleposlanstava ovdje u glavnom gradu Australije, nego će imati odjeka i širom svijeta. Predsjednik je naglasio važnost pomirbe i što većeg hrvatskog jedinstva u iseljeništvu te jedinstva s domovinskom Hrvatskom. Predstavnici australske vlade, diplomatski zbor i brojni australsko-hrvatski i drugi novinari bili su nazočni veličanstvenom događaju. Predsjednika su prekidali pljeskom, povicima odobravanja i skandiranjem brojni Hrvati. Hrvatski emigranti pozdravili su politiku ujedinjenja Hrvatske u domovini i svijetu. Predsjednik je zatim u Saveznom parlamentu održao konferenciju za novinare. Iako nije bilo specijalnih tema u službenim razgovorima, rekao je predsjednik, cilj nam je bio produbiti bilateralne odnose s Australijom i još bolje povezati Hrvate s domovinom. Potpredsjednik vlade i ministar Granić naglasio je da Australija planira otvoriti generalni konzulat u Zagrebu, a Hrvatska se nada što skorije i ambasadu. Predsjednik je govorio o uzrocima agresije protiv Hrvatske, a optužbe koje je u plaćenim oglasima iznijela srpska zajednica u Australiji su neistinite i zlonamjerne. On je istaknuo pomoć Hrvata iz Australije Hrvatskoj. Predsjednik je govorio o krizi u Bosni i Hercegovini i mogućnostima mirnog rješenja. Usprkos zaoštravanju u Bosni, predsjednik se nada da se kriza bliži kraju. Predsjednik je izjavio da je zadovoljan sa službenim dijelom posjeta, posebno izjavama ministara i premijera Keatinga i drugih o visokim dostignućima Hrvata u Australiji, a zadivljen je plodovima rada koji je uložila hrvatska zajednica u Australiji te njezinim odnosom prema Hrvatskoj. Na pitanje o izvjesnoj krizi u komunikaciji australskih Hrvata i Hrvatske, predsjednik je odgovorio da će novo uspostavljeno ministarstvo za povratnike, pored Matice iseljenika, davati informacije. Predsjednik i ministar Mudrinić potvrdili su da se radi na projektu osiguranja radijskih i televizijskih informacija iz Hrvatske za Australiju, kao što je osigurano Hrvatima u Europi i Americi. Bio je to izvještaj Joze Čurića o 4. danu državnog posjeta hrvatskog predsjednika Australiji. Dodajmo i ovom. Predsjednik Tuđman večeras je u Kamberi po lokalnom vremenu bio nazočan večeri koja je priređena za 1000 osoba zaslužnih za izgradnju zgrade hrvatskog veleposlanstva u Australiji. Tom prilikom predsjednik je dodijelio priznanja odlikovanja zaslužnim Hrvatima, među inima ljudima iz odbora za izgradnju veleposlanstva. Na sastanku s predstavnicima Hrvatskog australskog svjetskog kongresa predsjednik je izvješćen o radu kongresa koji najviše pozornosti posvećuje promidžbi. Predsjednik je primio i članove HDZ-a koji je najjača hrvatska organizacija u Australiji i okuplja najaktivnije članove Hrvatske australske zajednice. Predsjednik je posebno pozdravio ljude koji su bili kralježnica organiziranja iseljeništva u pomoći domovini i u izgradnji veleposlanstva u Kamberi. Predsjednik Tuđman sa suprugom i visokim hrvatskim državnim izaslanstvom 5. dana državničkog posjeta Australiji stigao je u Melbourne. Odmah nakon dolaska predsjednik se uputio u Generalni konzulat Republike Hrvatske gdje se susreo s generalnim konzulom Jerkom Vukasom i dužnosnicima konzulata. Generalni konzulat u Melbourneu započeo je s radom u kolovozu 1993. godine i nadležan je za države Viktoriju, Južnu Australiju i Tasmaniju. Izvještaj Joze Čurića. Hvala vam lijepo, vidimo se na svim svečanostima. Nakon veličanstvenog dočeka koji su priredile tisuće hrvatskih ljudi, predsjednik je sa suprugom i hrvatskim državnim izaslanstvom doputovao iz Kambere u australsku državu Viktoriju i grad Melbourne. U zračnoj luci predsjednika su dočekali službeni tajnik guvernera Viktorije, predstavnik premijera i generalni konzul Hrvatske za Viktoriju, Južnu Australiju i Tasmaniju, Jerko Vukas. Poslije razgledanja Melbournea, u kojem živi oko 60.000 Hrvata, izaslanstvo je posjetilo hrvatski generalni konzulat,
koji su Hrvatskoj državi kao i rezidenciju generalnog konzula kupili, opremili i poklonili Hrvati Melburna i Viktorije najviše, zatim iz Južne Australije i Tasmanije, čime je još jednom pokazano jedinstvo Hrvata. Akciju su vodili naše Hrvati, ili bolje reći međudruštveni odbor koji je organizirao, odnosno koji djeluje ovdje već svojih otprilike 20 godina. Predsjednik je primio premijera australske države Viktorije, Jeffa Kenneta. Kad su Hrvati demonstrirali u znak zahvalnosti Australiji poslije priznanja Hrvatske, premijer je tada čestitao na priznanju, izišao je pred Hrvate. Nazočni su bili tajnik za etnička pitanja Phil Honowood, potpredsjednik vlade i ministar vanjskih poslova dr. Mate Granić, ministri Jarnjak i Mudrinić, veleposlanik Jurica, savjetnik predsjednika za vanjsku politiku dr. Matić i generalni konzul u Melbourneu Lukas. Bilo je riječi o hrvatskoj zajednici u Australiji, o mogućnostima suradnje i gospodarskom preporodu Hrvatske. Bio je to vrlo prijateljski razgovor. Drago mi je što sam bio domaćin predsjedniku ovdje u Viktoriji. Ovdje imamo vrlo veliku zajednicu Hrvata za koju smatram da je vrlo snažna. Cijela je moja politička karijera povezana s njima. Mnogi od tih Hrvata moji su dobri prijatelji. Gospodinu predsjedniku želim ugodno putovanje i nadamo se da će uspjeti održati svoj položaj u Hrvatskoj, te učiniti sve što može kako bi u Hrvatskoj osigurao mir za sva vremena. Razgovore o gospodarskoj suradnji imao je i ministar Mudrinić. Mislim da je $12 milijuna zaista simbolična razina. U sljedećim mjesecima i godinama očekujemo da ćemo to višestruko povećati i već smo uspostavili određene kontakte kako bi taj proces započeli. Održan je sastanak sa gospodarskim vijećem, definirali smo način kako ćemo konkretizirati pristup suradnji, znači da područja industrije i gospodarstva u Hrvatskoj kontaktirat će izravno sa gospodarstvom ovdje u Australiji kako bismo tu razmjenu što prije povećali. Postoje velike mogućnosti da se preko Hrvatske, hrvatskih luka i Hrvatske inače, da Australija ostvari pristup ovom tržištu u području Hrvatske, znači Srednju Europu i Sredozemlju, ali koristit ćemo naravno i mostove prirodne koje imamo. Hrvatski iseljenici će se aktivno uključiti u ovaj proces i već smo i s njima održali razgovore kako bi njih privukli u Hrvatsku sa njihovim znanjem, sa iskustvom i sa kapitalom naravno. Dojmove o posjetu ministar Jarnjak veže uz veličanstven hrvatski doček u Canberri. Njihov osjećaj i ponos što imaju državu, što imaju svog predsjednika, što konačno mogu reći da su Hrvati sa Hrvatskom državom, što nikada sad nisu mogli reći, i zaista je to impresivno. I ono što je isto tako bitno, da svi dosadašnji političari s kojima smo imali susret, svugdje i na svakom mjestu su govorili izuzetno lijepo, pozitivno i afirmativno o Hrvatima i kao pojedincima, uspješnim ljudima, a posebno kao cjelini etničke zajednice. Tijekom protekle noći po lokalnom vremenu u jednom lokalu u području Sidneja dogodila se eksplozija. Zbog srpskog kluba koji se nalazi iznad lokala, neki su mediji pokušali to povezati s posjetom predsjednika, koji je prema izjavama dijela srpske zajednice provokativan. Igra kojom se želi izazvati osuda australske vlade u ovdašnjoj javnosti. Australija je vrlo prijateljska zemlja sa, mogu reći, čak odličnim odnosima sa Republikom Hrvatskom, sa vrlo visokim stupnjem uznapredovanih bilateralnih odnosa, i mislim da je u interesu i Australije i nas, a i jačine hrvatske zajednice sigurno i njezina kvaliteta unutar općeg australskog društvenog života je na toj razini da, recimo, takva vrsta problema mislim da je nešto što bismo mogli zapravo zanemariti. Zbog problema na satelitskim vezama danas objavljujemo atmosferu iz jučerašnje Canberre, gdje je predsjednik govorio pred 1000 Hrvata, a oko 40-torici najzaslužnijih predsjednik je dodijelio za zasluge u izgradnji veleposlanstva red hrvatskog pletera. Mirko Škrnju, Canberra. Paul Šešelja, Canberra. Ivica Šoštarko, Canberra. Stipe Tada, Melbourne. Predsjedniče, primam ovo ime onih malih o kojima zavise veliki uspjeh.
Predsjednik je zatim bio nazočan radnom objedu u Canberri s predstavnicima i koordinacijom HDZ-a, koji je najjača hrvatska organizacija u Australiji. HDZ okuplja najaktivnije članove australske hrvatske zajednice. Predsjednik je pozdravio ljude koji su bili kralješnica organiziranja iseljeništva u pomoći domovini i u izgradnji veleposlanstva u Canberri. Predsjednik je u ime domovinske Hrvatske zahvalio iseljenicima i članovima HDZ-a na udjelu u održanju hrvatske nacionalne svijesti. Predsjednik se prisjetio doba stvaranja samostalne Hrvatske i istaknuo presudnu ulogu HDZ-a u ujedinjavanju svega hrvatstva i u stvaranju od HDZ-a, kako je rekao, jedinstvene i stožerne stranke koja će jamčiti učvršćenje Hrvatske. On je zamolio za dopuštenje da kaže svoj zahtjev i zavjet. Osim političkog i gospodarskog preporoda, nama treba demografski preporod, rekao je predsjednik Tuđman. Važno je vaše znanje i vaš kapital, no još je važnije da se vraćate. Zatim je primio predstavnike Australskog svjetskog hrvatskog kongresa, u čijega je ime pozdravio dr. Ivan Marušić, predsjednik kongresa. Predstavnici iz cijele Australije izvijestili su predsjednika o radu kongresa, koji posvećuje najviše pozornosti promidžbi i radu kroz australske institucije. Australski hrvatski svjetski kongres lobira za Hrvatsku, a u vodstvu su uglavnom pripadnici druge mlade generacije Hrvata iz Australije. Uvečer po lokalnom vremenu okupilo se oko 1000 osoba na večeri priređenoj za Hrvate iz cijele Australije i Novog Zelanda, zaslužne za izgradnju veleposlanstva. Potpredsjednik vlade i ministar vanjskih poslova dr. Mate Granić razgovarao je o stanju u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini te o napretku australsko-hrvatskih odnosa s predsjednikom Australsko-hrvatske parlamentarne skupine prijateljstva dr. Teofanusom. Što se tiče razgovora sa predsjednikom, prvim predsjednikom Hrvatsko-australske parlamentarne skupine, razgovarao sam o situaciji u regiji i mogućnostima raspleta situacije u regiji, mogućnostima postizanja mira. Gospodin Teofanides je bio 2 puta u Republici Hrvatskoj, i to 1991. i 1992. godine, i jedan je od najzaslužnijih ljudi za rano priznanje Republike Hrvatske od Australije. Ukupna ocjena današnjih razgovora je da Republika Hrvatska uživa u Australiji visoki ugled, a da je hrvatska zajednica za to vrlo zaslužna. Australski ministar trgovine jučer u Canberri s poštovanjem i s komplimentima govorio je o hrvatskoj zajednici u Australiji. Predsjednik je toj zajednici donio 2 poruke. Zahvalnost domovinske Hrvatske i poziv i zavjet da se vraćaju u domovinu. Mnogi su taj zavjet ishvatili. Iz Melburna za Hrvatsku televiziju Branimir Jaklin i Jozo Ćurić. Hrvatska zajednica Viktorije, Južne Australije i Tasmanije priredila je danas predsjedniku Republike, dr. Franji Tuđmanu, veličanstven doček u Melburnskom teniskom centru. U dvorani se okupilo više od 12.000 hrvatskih iseljenika. Izvještaj Joze Ćurića. Predsjednik sa suprugom i hrvatskim državnim izaslanstvom stigao je uvečer po lokalnom vremenu u Nacionalni teniski centar, gdje ga je veličanstveno dočekalo više od 12.000 ljudi, Hrvata i njihovih prijatelja Australaca. Intonirane su državne himne Hrvatske i Australije, bili su nazočni predstavnici australske vlade, vlade Viktorije i drugi. U ime domaćina gosta je pozdravio generalni konzul u Melbourneu Jerko Vukas. Hrvatska zajednica Južne Australije, Viktorije i Tasmanije s ushićenjem vas pozdravlja i zahvaljuje, rekao je Vukas predsjedniku, dajući pregled organiziranja Hrvata u pomoći Hrvatskoj u svim oblicima. Jerko Vukas u ime oko 100.000 Hrvata zahvalio je predsjedniku i izrazio potporu Saboru i hrvatskoj vladi. Hrvati su zahvalili Australiji, što je prva prekomorska zemlja koja je priznala Hrvatsku i koja je, kako je rečeno, s toliko topline ugostila hrvatskog predsjednika. Uvijek smo znali pomoći moralno i financijski te u ljudima koji se vraćaju, poruka je sa skupa. Predsjednik Hrvatskog svjetskog kongresa dr. Ivan Marušić govorio je u ime ljudi koji lobiraju za promidžbu u australskim institucijama. Marušić se prisjetio doba kad su Hrvati bili potiskivani od jugoslavenske propagande. Mladim Hrvatima koji su se istaknuli u akademskim i športskim uspjesima dodijeljene su nagrade. Nadi Delavec, rođenoj 1970. godine, koja je u australskim medijima čvrsto isticala hrvatski jezik i hrvatstvo, te Labelu Crnogorcu, rođenom 1971. godine, zbog uspjeha na polju matematike i kompjutora, jednom od najboljih učenika Australije. Na športskom polju nagradu je dobio najbolji australski nogometaš Marko Viduka, zvijezda australskih prvaka u nogometu Croacije iz Melburna, koji želi da se Australija i Hrvatska nađu na svjetskom prvenstvu, a o kojem se priča da se uskoro vraća u Hrvatsku. Nagrađenima je čestitao predsjednik.
U ime učenika hrvatskih škola predsjednika je pozdravila Katica Rončević, zaželila mu ugodan boravak na korist Hrvatima u domovini i iseljeništvu. Danas kad imamo Hrvatsku znamo da će biti lakše i nama mladim Hrvatima, rekla je Katica. Učenici su predsjedniku zaželili Božji blagoslov i sreću. Prije svega, u ime čitave Hrvatske državne delegacije, zahvaljujem vam na dobrodošlici, a kao državni poglavar slobodne i nezavisne, suverene i međunarodno priznate Hrvatske, izražavam vam zahvalnost i priznanje čitave domovinske Hrvatske. Izražavam zahvalnost domovinske Hrvatske, vama, velikom dijelu iseljene Hrvatske, za sve ono što ste učinili na očuvanju hrvatske nacionalne svijesti, za sve ono što ste dali kao prilog u borbi za uspostavu slobodne i nezavisne Hrvatske, u borbi za obranu i danas već za izgradnju naše domovine. Isto tako, želim da vam kao predsjednik svih Hrvata izrazim zahvalnost zato što ste kao useljenici u ovu daleku Australiju postali ne samo uvaženi građani, nego i uspješni ljudi na gospodarskom području, na kulturnom, športskom. Sa zadovoljstvom sam saslušao riječi svih guvernera i premijera, uključujući premijera Keatinga, koji su izrazili visoko mišljenje o hrvatskoj etničkoj zajednici u Australiji. Dali ste svoj prilog i izgradnji moderne Australije, a time ste, razumije se, pomogli da i Australija shvati želju, napore hrvatskog naroda za uspostavu svoje suverene države, pa je Australija i bila među prvim prekomorskim zemljama koja je priznala Hrvatsku. Drage Hrvatice i Hrvati, i ovaj naš današnji susret samo je jedan čin u povijesnom čudu koji smo ostvarili zajedno, domovinska i iseljena Hrvatska. Ostvarili smo tisućljetni san hrvatskog naroda, stvorili svoju slobodnu državu i od
naroda koji je bio podređen sve tamo od gubitka svoga samostalnog kraljevstva u 12. stoljeću, koji je bio podređen i u Habsburškoj monarhiji i u Jugoslavenskoj državnoj zajednici, od hrvatskog naroda koji je bio žigosan i, kao što gospodin Marušić kaže, i izopćen, ne samo ovdje u Australiji, nego i u vlastitoj domovini i po čitavom svijetu. Stvorili smo svoju državu i hrvatski narod je postao slobodan ne samo u svojoj zemlji, nego i poštovan i priznat u čitavome kulturnome svijetu. To smo mogli ostvariti samo zato što smo u borbu za uspostavu suverene nezavisne Hrvatske pošli sa programom koji je iznijela Hrvatska demokratska zajednica, sa programom ujedinjenja razdijeljenog, suprotstavljenog hrvatstva, što smo pošli sa programom stvaranja jedinstva iseljene i domovinske Hrvatske. Samo na taj način uspjeli smo se oduprijeti i jugokomunizmu i njegovoj jugokomunističkoj armiji i svima onima u svijetu koji su željeli sačuvati pod svaku cijenu Jugoslaviju, a suprotstavili su se stvaranju samostalne Hrvatske države. Drage Hrvatice i Hrvati, mi smo ovih dana u domovini proslavili 5. obljetnicu postojanja slobodne i samostalne Hrvatske. To je bila prilika da se podsjetimo gdje smo bili pred nepunih 6 godina. Još pred nepunih 6 godina ni u domovini se hrvatski barjak nije smio viti slobodno, a vi, kao što spomenuo smo u svijetu, ste bili izloženi isto tako svemu i svačemu, a samo ne priznati. A hrvatski ljudi, ukoliko su postizali nekakve uspjehe, ti su uspjesi pripisivani drugima, a ne Hrvatima. A u prigodi te 5. obljetnice prisjetili smo se da smo na osnovama povijesne želje i zrelosti hrvatskog naroda bili smjeli da proglasimo hrvatsku nezavisnost. I znali smo da ako ćemo biti jedinstveni, da ćemo imati i Božju pomoć. Predsjednik je govorio o uspostavi samostalne i nezavisne Hrvatske države, o jugokomunističkoj i srpsko-crnogorskoj agresiji. On je govorio o uspjesima Hrvatske vojske, burno pozdravljan od više od 12.000 ljudi. Predsjednik je naglasio nastojanje Hrvatske da oslobodi svoje područja mirnim putem. Vi koji ste bili prognani iz Hrvatske ili koji ste otišli zbog toga što niste mogli podnositi komunistički ili jugosrpski režim, ili ste pak napustili svoje domove iz ekonomskih razloga, jer niste imali uvjeta za život u Hrvatskoj, koja je jedna od najljepših, ne jedna, nego i objektivni ljudi svijeta kažu najljepša zemlja na svijetu. Još je ostalo okupirano 17% kopnenog teritorija Hrvatske, a 11% čitavog suverenog teritorija Hrvatske. Ali i to ćemo uskoro osloboditi.
želimo da Hrvatsku zemlju do kraja oslobodimo na miran način uz pomoć međunarodne zajednice koja nas poziva na to da se ne bi izazvali širi sukobi, ali pokazali smo svijetu, baš na proslavi 5. obljetnice, da danas Hrvatska ima i oružanu silu koja je kadra, kao što je oslobodila zapadnu Slavoniju za dan i po, da je kadra Hrvatska je danas kadra sa svojom oružanom silom osloboditi svaki pedalj hrvatske zemlje, ali ćemo, razumije se, nastojati u suradnji sa međunarodnom i svjetskom zajednicom da to postignemo na miran način. Predsjednik je govorio o pomoći hrvatstvu iz Bosne i Hercegovine. Bez djelatne hrvatske pomoći ne bi bilo moguće obraniti hrvatstvo u Bosni. Bez toga ne bi bio moguć sporazum o Federaciji BiH i njezinoj konfederaciji s Hrvatskom, čime su osigurani strateški interesi Hrvatske u budućnosti. On je govorio o gospodarskim uspjesima i solidnoj osnovi za gospodarski razvitak Hrvatske. Naglasio je važnost jedinstva Hrvatske i cijelog naroda, jedinstva domovinske i iseljene Hrvatske. To jedinstvo je i sada jedina podloga budućnosti Hrvatske. Dragi prijatelji, iako smo izvojevali svoju suverenost, iako, kao što rekoh, imamo i saveznika i prijatelja, ali ima još uvijek onih kojima je žao i koji se ne mogu pomiriti što je stvorena samostalna Hrvatska. I ima onih i u svijetu demokrata koji bi nas vratili u nekakvu južnoslavensku, balkansku, pa nam čak pričaju i Jadransku konfederaciju ili uniju da bi bila prihvatljivija za nas. Razumije se, nećemo dati, jer imamo dovoljno iskustva i pameti, ali vam to spominjem zato da i u svojim redovima ne dopustite nikakvim mutikašama da to jedinstvo koje je ostvareno mogu. Komunizam se više neće vratiti na vlast u Hrvatskoj. Predsjednikov govor prekidan je i pozdravljan. On je govorio o snazi hrvatske vojske i naroda. I vi ste pomogli, dokazali ste da ste dostojni pripadnici svog naroda, rekao je australskim Hrvatima. On je zahvalio na prilogu australskih Hrvata koji su dali za Hrvatsku. Šaka farizeja i izroda postoji u svakom narodu, oni u Hrvatskoj ne mogu dovesti u pitanje hrvatsku slobodu. Hrvatska vam zahvaljuje, Hrvatska vas očekuje raskriljenih ruku, predsjednikova je poruka. To je vaša zemlja, to je vaša Hrvatska i nikada ta Hrvatska neće biti ničija nego li hrvatskih ljudi. To je naša zajednička domovina, vas, iseljene Hrvatske i oni u domovinskoj Hrvatskoj. Hrvatska vas pozdravlja i zove. Neka nam živi jedina i vječna Hrvatska. Prije toga, predsjednik sa suprugom i državno hrvatsko izaslanstvo doputovali su iz Melbourna u Geelong, gdje su posjetili češljaonicu Vune, po produktivnosti najbolju u svijetu. Bremenska češljaonica Vune već 5 godina surađuje s hrvatskim tvrtkama Varteksom, Kratexom i Regeneracijom iz Zaboka. Glavni menadžer izvijestio je predsjednika o uspjesima 100 zaposlenih s najvećom produktivnosti proizvodnje. Svaki zaposleni proizvede godišnje 100 tona vune. Plaća radnika je 30.000 australskih dolara, nadzornika 80.000, a menadžera 250.000 australskih dolara godišnje.
Rekordnu cijenu na aukciji u Geelongu dostigla je bala od 200 kg vune od 13 mikrona, $1.000.000 australskih dolara. U proizvodnji ima 5% Hrvata, a nekada su u balama vune u Zabok, Varaždin ili Krapinu stizali i hrvatski letci protiv komunizma. Predsjednik je zatim posjetio centar hrvatske zajednice u Geelongu, gdje ga je dočekalo i pozdravilo više od 1000 Hrvata. Predsjednik je govorio pred 1000 iseljenika, zahvalio im na njihovom jedinstvu što su očuvali hrvatsku nacionalnu svijest u imigraciji, prenio im je pozdrave domovinske Hrvatske i pozdravio ih s doviđenja u domovini. Predsjednik se zatim sastao s uglednim poslovnim ljudima i pojedincima iz Južne Australije, Tasmanije i iz države vrtova i parkova Viktorije. Navečer priređen je prijem za 500 uglednih ljudi iz tih triju australskih država. Veličanstvena je atmosfera ovdje u Melbourneu, nastavio se kulturno-umjetnički program. Mnogima je tek sada jasno koliko ovim ljudima ovdje znači posjet Hrvatskog državnog izaslanstva koji se nastavlja sutra u Sidneju. Ovdje postoje i ljudi koji su došli iz 1000 km daleke unutrašnjosti. To su Hrvati koji rade u rudnicima opala u Australiji. Sretni su što su mogli danas pozdraviti predsjednika. Iz Melbournea za Hrvatsku televiziju Branimir Jaklin i Ozo Ćurić. Predsjednik Republike Hrvatske, dr. Franjo Tuđman, 6. dana državnog posjeta Australiji susreo se s guvernerom Viktorije te posjetio Hrvatski športski centar u North Sunshineu i Hrvatski katolički centar Sveti Leopold Mandić u Arderu, a potom je predsjednik Tuđman s Hrvatskim državnim izaslanstvom otputovao u Sidnej. Za Središnji dnevnik iz Sidneja se javlja Jozo Ćurić. Po dolasku u Sidnej u zračnu luku Kingsford Smith, predsjednik sa suprugom i Hrvatsko državno izaslanstvo stigli su na stadion nogometnog kluba Croatia Sidney u sastavu Hrvatske udruge Kralj Tomislav. Predsjednika su dočekali predsjednici klubova Stojan Božić i Ivan Šimić. Veličanstvenu atmosferu na stadionu stvorilo je više od 10.000 Hrvata koji su burno pozdravljali predsjednika i goste iz Hrvatske. Predsjednik se potpisao u knjigu kluba Kralj Tomislav. Najprije je govorio počasni generalni konzul Hrvatske u Sidneju dr. Konstantin Bosnić. On je govorio o skupljanju pomoći iseljeništva za Hrvatsku, zahvalio je Hrvatskom državnom izaslanstvu na dolasku. Zatim je goste pozdravio predsjednik Hrvatskog svjetskog kongresa Novog Južnog Velsa i potpredsjednik za Australiju Ivan Nimac. Želimo biti most koji je otvoren i koji se konstantno mijenja na korist Hrvatske i Australije. Obećavamo da ćemo uvijek dati sve kao i do sada, rekao je Nimac u ime Hrvatskog svjetskog kongresa Australije. Predsjednik Hrvatskog kluba Kralj Tomislav Stojan Božić govorio je o osnivanju kluba 1966. godine, poklonio je predsjedniku zlatnu značku i predsjednik nogometnog kluba Croatia Ivan Šimić zahvalio je predsjedniku na dolasku. Drage Hrvatice i Hrvati, dame i gospodo, štovani građani Australije. U okviru državnog posjeta, državne delegacije Hrvatske službenim vlastima Australije i Hrvatskoj zajednici u Australiji, ovo je zaista ne samo vrhunac, nego u ovom skupu ima i najviše simbolike. Vi ste ovdje svom hrvatskom društvu dali ime Hrvatski klub Kralj Tomislav. Ono kralj koji je hrvatsko ime u srednjem vijeku upisao za vječita vremena u hrvatsku i u svjetsku povijest. A evo, ja sam vam sada došao kao poglavar, prvi izabrani poglavar od hrvatskog naroda, slobodne i nezavisne, demokratske, suverene i međunarodno priznate države Hrvatske.
Hvala vama koji ste u udruzi Kralj Tomislav čuvali hrvatsku nacionalnu svijest, hrvatske običaje i borili se za odnose između hrvatskog iseljeništva i domovine. Hvala vama, dragi prijatelji iz nogometnog kluba Croacije, koji ste se i posredstvom športa, nogometa, isto tako isticali u čuvanju i u promicanju hrvatskoga imena i također u čuvanju hrvatske nacionalne svijesti. Želim i nogometnom klubu Croacija i Hrvatskoj udruzi Kralj Tomislav mnogo uspjeha u daljem radu u interesu hrvatske zajednice i povezivanja sa domovinom Hrvatskom. Kao poglavar suverene nezavisne Hrvatske izražavam svima zahvalnost za sve ono što ste učinili za čuvanje hrvatskog imena, za čuvanje hrvatske državotvorne svijesti, za sve ono što ste izravno doprinijeli uspostavi samostalne nezavisne Hrvatske države, za sve ono što ste dali kao prilog u obrani Hrvatske od jugokomunističke i srpske agresije, za sve ono što ste doprinijeli otvaranju diplomatskih i konzularnih predstavništva Hrvatske u Australiji, a izgradili ste takvo veleposlanstvo u ovoj zemlji kakvo nema ni jedna druga zemlja i s kakvim bi se ponosila i najveća svjetska velesila. Hvala vam. Hvala vam i priznanje za sve to u ime čitave domovine. Draga hrvatska braćo i sestre, konačno smo ostvarili 900-ljetni, mogli bismo reći i 1000-ljetni san hrvatskog naroda. Svih onih hrvatskih ljudi i naraštaja koji su živjeli i umirali, koji su se borili i ginuli zato da održe hrvatstvo i da jednom hrvatski narod bude svoj na svome, da postigne svoju državu. Jer bez svoje države nema slobodnog života ni normalnog napretka. Generacijama u domovinskoj i iseljenoj Hrvatskoj pošlo je za rukom da izvrše taj svetu najvišu zadaću svakog narodnog bivstvovanja. Mi smo uspjeli da hrvatski narod oslobodimo onih žigova koji su mu neprijatelji nametali, da ste bili izopćeni i ovdje u Australiji i Hrvati svuda u svijetu. Pripisivali su nam zla fašizma. Govorili su nam da smo krivi za raspad Jugoslavije i tako dalje. Jasno, mi smo htjeli svoju državu i u Drugom svjetskom ratu i danas. I u Drugom svjetskom ratu hrvatski narod nije bio za NDH zbog fašizma, nego što je htio svoju državu. I to smo otvoreno rekli svijetu, osudivši one zločine koje je i režim za vrijeme Drugog svjetskog rata učinio u okviru Hitlerovog europskog poretka. Ali smo kazali, hrvatski narod nije bio fašistički, on je samo htio svoju državu. I on se u Drugom svjetskom ratu borio i pod različitim zastavama, i na strani NDH
i u antifašističkom pokretu za svoju Hrvatsku. I našavši se u ovo prijelomno povijesno doba u situaciji da možemo ostvariti svoju državu ako ostvarimo jedinstvo. I zbog toga sam izašao sa programom pomirbe hrvatstva, pomirbe domovinske i iseljene Hrvatske, pomirbe onih Hrvata koji su u Drugom svjetskom ratu bili nasuprot jedni drugi, ne zato što su to htjeli, nego zato što su ih strane ideologije i one okolnosti na to prisilile. I na toj pomirbi svih Hrvata, svih naraštaja, domovinske iseljene Hrvatske, ostvarili smo snagu pomoću koje smo mogli proglasiti Hrvatsku. Bez te pomirbe, draga hrvatska braćo i sestre, ne bi moglo biti danas slobodne i nezavisne, suverene i međunarodno priznate Hrvatske. Ali vas molim da shvatite da ni jednu sastavnicu hrvatske povijesti na kojoj gradimo sadašnju svoju slobodu i svoju državu ne zapostavljate, nego da jedan drugima primite ruke i da podjednako uvažite ono što je bilo pozitivno u NDH, ali i ono što je bilo pozitivno u antifašističkom pokretu. Ono što je bilo pozitivno u starčevićanstvu i u radičevštini, a da odbacimo sve ono što je bilo negativno, čime se protivnik koristio i nije nam dopustio da imamo svoju Hrvatsku državu. I još nešto vas molim, pa kao državni poglavar Hrvatske i zahtijevam. Shvatite da današnji svjetski poredak i u Europi i u čitavom svijetu stvaraju i njime upravljaju one antifašističke demokratske sile koje su porazile u Drugom svjetskom ratu fašizam. I zbog toga u stvaranju Hrvatske države mi smo morali poći i od pozitivnog udjela hrvatskog antifašizma u očuvanju hrvatstva. Bez toga taj svijet ni jučer kad smo proglasili pred 5 godina Hrvatsku samostalnu državu, ni danas nam ne bi nas priznao, već bi učinio sve da Hrvatske države ne bude. Čitav svijet je prošloga mjeseca proslavio 50 godina pobjede nad fašizmom, ali u toj pobjedi mogli smo zbog svoje antifašističke borbe sudjelovati i mi Hrvati. I bio je predsjednik Hrvatske i u Londonu, ali gdje nije bilo srpskih predstavnika. I bili smo u Parizu i Moskvi. Pokazali smo čitavome narodu hrvatskome u domovini i u svijetu, ali i čitavome svijetu, ne samo svoju kulturu, nego i to da je nova Hrvatska država stvorila oružanu silu s kojom danas raspolaže i s kojom će moći osloboditi svaki pedalj hrvatske zemlje. Mislili su, procjenjivali su da se Hrvatska neće održati, a mi smo se održali na čudo i divljenje svijeta i onda nas je taj svijet morao priznati.
Predsjednik je naglasio svestrane i prijateljske odnose sa Sjedinjenim Američkim Državama. Stvorili smo za zaštitu hrvatstva Hrvatsku Republiku Herceg-Bosnu. Predsjednik je govorio o Vašingtonskim sporazumima te o zaštiti Hrvata u Bosni i Hercegovini. On je naglasio složenost krize u Bosni i Hercegovini. I svijet koji nas nije želio vidjeti danas treba Hrvatsku. Predsjednik je govorio o gospodarskom stanju, zbrinjavanju izbjeglica, stabilnosti nacionalne valute kune. Svim tim uspjesima pridonijeli ste i vi ovdje. Sa svim onim što ste učinili ovdje, od ovog nogometnog igrališta i kluba Croacije do Hrvatskog kluba Tomislav, do svih hrvatskih društava, do održavanja hrvatske nacionalne svijesti, svoje povezanosti sa domovinom, do svemu onome, kao što sam na početku rekao, što ste doprinijeli uspostavi, obrani i danas izgradnji Hrvatske. Danas više Hrvatska ne traži novčanu pomoć da dajete u fondove za naoružanje Hrvatske. Danas Hrvatska traži od vas da produbite veze ne samo između Australije i Hrvatske, nego li Hrvatska iz koje ste istjerani iz svih hrvatskih krajeva. Ta da vaša slobodna i nezavisna suverena Hrvatska čeka vas raskriženih ruku i usplančena srca. Vraćajte se u njezini zagrljaj, gradite je onako kako želite. Tisućljetni san svih naraštaja hrvatskog naroda, svih umova hrvatskog naroda ostvarili smo zajedno. Domovinska i iseljena Hrvatska. Sada je na nama da zajedno gradimo svoju Hrvatsku, zemlju od koje nema ljepše na svijetu. I ne... Sve što smo stvorili smo samo vlastitim snagama, vašim i našim, domovinske i iseljene Hrvatske. Imali smo dovoljno pameti, hrabrosti i odlučnosti. Znali smo da se hrvatska politika mora voditi srcem, ali i umom. Ne smijemo se odati nikakvim letimičnim pogledima. Moramo izvući, kao što smo do sada, sve one pouke da izvučemo pozitivno, a odbacimo negativno. A na ovome što smo stvorili, tu demokratsku, slobodnu, suverenu, nezavisnu Hrvatsku, to nam je zajedničko djelo i dođite da je zajedno gradimo. Neka nam živi jedina i vječna Hrvatska. Poslije je nastavljen kulturno-umjetnički program hrvatskih skupina iz Novog Južnog Velsa, Queenslanda i sjevernih teritorija. Prije odlaska iz Melbourna jutros po lokalnom vremenu, predsjednik je posjetio sa suprugom guvernera Viktorije Richarda McGarvija, te se upisao u knjigu posjeta. Bilo je riječi o krizi u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, te o mogućnostima mirnog rješenja. Oko 1000 ljudi dočekalo je predsjednika u Hrvatskom športskom centru u sjevernom Sunshine, gdje se hrvatsko izaslanstvo susrelo s igračima i upravom nogometnog kluba Croatia iz Melbourna. Predsjednik je posebno pozdravio podmladak ovogodišnjeg australskog prvaka i najboljeg nogometaša Australije Marka Viduku, koji se vraća igrati i živjeti u Hrvatskoj, čime pruža primjer mladim Hrvatima diljem Australije. Croatia je predsjedniku poklonila dres u kojem je osvojeno australsko prvenstvo. Državno izaslanstvo zatim stiglo u Hrvatski katolički centar Sunshine, kraj kojega 15.000 župljana gradi crkvu Svetog Leopolda Mandića dobrovoljnim prilozima. Predsjednika su pozdravili velečasni Josip Vranješ i crkveni odbor. Predsjednik Tuđman i Hrvatsko državno izaslanstvo sastali su se večeras ovdje s više od 500 uglednih Hrvata i poslovnih ljudi. U razgovorima temeljna je poruka vraćanje ljudi u domovinu. Iz Sidneja za Hrvatsku televiziju Branimir Jaklin i Jozo Ćurić.